Pozdrav ekipa! Danas ćemo nešto o pick-up vozilima u vatrogastvu. Čemu ta vozila služe u vatrogastvu? Za koje namjene? Ta mala terenska vozila koje pomažu vatrogascima da dođu na nepristupačne terene. Više o tome u današnjoj emisiji. Danas nešto više o pick-up vozilima. U Hrvatskoj se pick-up vozila u vatrogastvu koriste vrlo često. Nisu prikladna za sve terene, ali su za teško prohodne terene u kontinentalnom dijelu, u brodovitom dijelu Hrvatske vrlo dobro, dok u dalmatinskom dijelu gdje je krš i kamenje tu baš i nisu se pokazala. Pogotovo zbog toga što je njihov nedostatak, što imaju module koje imaju mali kapacitet vode i mali protok vode, pa na nekim požarima, recimo u Dalmaciji, su totalno beskorisna. Ali za dopremu vatrogasaca i opreme su savršeni. Dok recimo u kontinentalnom dijelu, području Like, Gorskog kotara i kontinentalnom ostalom dijelu, po Međimurju, Zagorju i to, ovakva vozila su savršena za proboj do nepristupačnih terena sa modulima gdje se gasi trava, niža, su savršene. Osim što su povišena ova vozila zbog terena, ova vozila imaju tovarni prostor od otraga u kojeg se može stavljati nadogradnja. Pogledajte kakvi je to prostor koji se može iskoristiti. Može biti fiksna ugradnja, kao recimo na ovome vozilu Mitsubishi ovdje, koje je malo tehničko vozilo, ima modul za gašenje, a može i imati pokretne module koje se izvlače i možete imati više modula koje ćete izvući, promijeniti po potrebi. Kao recimo na ovome Nissanu, tu su moduli koje možete izvlačiti. Sada je trenutno na njemu modul za šumske požare sa 300 litara vode i sa visokotlačnim vitlom, a može se to izvući van na kolica, a postaviti se unutra drugi modul koji može biti za tehničke intervencije, recimo za prometne nezgode, pa imate na njemu onda hidraulički alat, ili može biti za tehničke intervencije, recimo za poplave, pa stavite unutra pumpe, agregate i cijevi. Zapovjedno vozilo, kao što je ovo ovdje pick-up vozilo, odlično je za obilazak terena zapovjednika. Opremljen je sa najosnovnijom opremom, znači nema na sebi sredstva za gašenje, nema na sebi nikakvu opremu, radio veze, sustavi radio veze, eventualno može imati nekakav dron s kojim će nadgledati područje i to je sve što treba ovako jedno zapovjedno vozilo. S druge strane imamo ovakve nadogradnje na ovakvim vozilima. Tu vidite dosta je robustno rađeno, znači da ima zaštitu i ima vitlo za povlačenje tereta ili da sam sebe izvuče ako je potrebno s nekog tereta, a od otraga je konkretno ovo kao malo tehničko vozilo zamišljeno. Međutim, na njega su još stavljene, pošto ima modul 200 litara vode, na njega su još stavljene ugurane i puhalice, ali tu su motorna pila, tu su cilindri, hidraulički cilindar, lanci. Ovdje od otraga nalazi se
hidraulika za tehničke intervencije, spašavanja u prometu. Znači tu su kombinirani je tu alat i škare. I modul i vitlo sa visokotlakom na kojem je moguće i staviti nastavak za pjenu. Bočica sa nastavkom za pjenu koju se stavi naprijed i može se gasiti i pjenom. S ove strane pošto može služiti i za požare otvorenoga, onda su još na to sve stavili i pokoju metlanicu, na prtnjaču. Tu nalazi se još jedan S aparat i to je sve što može se s ovim vozilom, znači može služiti za požare otvorene i kao malo tehničko vozilo za prometne nezgode. Vrlo zgodno. Ovdje na primjer imamo šumsko malo vozilo, znači na njemu je opremljen modul za požare na otvorenom. Isto ima vitlo koje mu može pomoći za prilikom izvlačenja, ako se slučajno negdje zaglebi, ali teško se ovaj može zaglebiti. Vidite i sami, dosta je povišen, evo meni skoro do koljena, znači prohodnost kroz terene odlična. A od otraga nadogradnja modularna koja se može skidati. Znači tu je 300 litara vode, visokotlačni modul sa vitlom, puhalice, s ove strane vidite vitlo, motorna pila i tu su vodilice, kao što možete vidjeti s ove strane, i tu osigurači se izvuku i ovo se izvlači van, stavlja se na kolica i može se staviti, ako imamo drugi modul, recimo sa hidraulikom za spašavanje u prometu ili recimo pumpe za u slučaju nekakvih poplava ili nešto, znači može se mijenjati. Ovo je odličan sistem. S ove strane imamo još nekoliko naprtnjača, još jedna puhalica, kosjer i to je to. Sve ono najbitnije što nam treba za neki manji požar na otvorenome. Odlično, jednostavno. U Hrvatskoj je u proteklih nekoliko godina nabavljeno od strane Hrvatske vatrogasne zajednice, Ministarstva poljoprivrede preko opće korisnih funkcija šuma oko 400-tinjak vozila, što kombi vozila, što pick-up vozila i proširilo se dosta sad po vatrogasnim postrojbama velik broj ovakvih vozila. I eto, to bi bilo manje više sve za danas o pick-up vozilima. Recite svoje mišljenje o tim vozilima, što smatrate kako bi trebalo ići na dogradnje.